Poštovani rektore, poštovani prorektori i pročelnici, poštovani nastavnici, suradnici i svi zaposlenici našeg sveučilišta, vanjski suradnici, kolegice i kolege studenti i drugi prijatelji Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Nadamo se da ste svi na sigurnom i da će ovo vrijeme uskoro proći. Nadamo se da ćemo se uskoro moći sastati i proslaviti dan našeg odjela. A do tada vas pozdravljamo i u duhu papine poruke. Za 54. dan sredstava društvene komunikacije želimo vam ispričati kratku priču. 5 godina komunikologa. 4 dana odjela. 3 voditeljska para. 2 smjera na diplomskom. I 1 poruka. Hvala. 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 Hvala vam što darujete ljubav. Hvala što ostajete doma. Hvala vam što širite pozitivne misli. Hvala što činite dobra djela. Hvala Bogu što nam daje snagu. Hvala svim zdravstvenim djelatnicima i svim službama Republike Hrvatske. Svim onima koji svojim radom omogućavaju nastavak naše svakodnevice. Hvala našim susjedima. Hvala Beogradu, Sarajevu, Podgorici, Ljubljani i mnogim drugima. Do sljedećeg susreta. Do sljedećeg susreta. Hvala. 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 Hvala.